Edinburgh. Tamo nas čeka kolega Branimir Farkaš koji će nam pokušati prenijeti onoliku količinu informacija koje imamo za sada, jer je situacija poprilično atipična i zadržava se ono ključno što, vjerujem, sve glasače najviše zanima sve do sutrašnjeg jutra. Branimire, što se zna? Je li dalje nervoza prisutna na ulicama? Ima još vremena za glasovanje? Vremena za glasovanje ima još 1 sat, a nema nervoze nego veliko veselje na ulicama. Možda možete čuti ili vidjeti iza mene do malo čas su zapravo svirale gajde. Pola Edinburga je na ulicama, pola će probdjeti ovaj noć, pola će slaviti, to je njihova noć, očekuju sutra svoju neovisnost, pola će ostati kod kuće, ali ono što je zanimljivo u toj situaciji da je broj glasača koji će odlučiti o jednoj tako važnoj stvari zapravo malen s obzirom da je društvo toliko podijeljeno. Ali isto bih tako rekao da je fascinantno da unatoč tome što je gotovo pa pola, nikako se ne može očekivati da jedna od strana ne bi prihvatila rezultat koji će sutra odrediti možda manje od 1% birača, Domagoj. Nisi sam. Ovog trenutka sa tobom je gost koji će nam pomoći staviti iz, recimo to tako, britanske perspektive čitavu priču u i politički i gospodarski kontekst. To je profesor Jones sa sveučilišta u Cardiffu. Da, sa mnom je profesor Richard Wynne-Jones sa sveučilišta u Cardiffu. Good evening. Dobro večer. Lovely to have you in our program. Lijepo imate vas u emisiji. Hvala vam lijepo. Last days and last weeks, proteklih nekoliko dana, proteklih nekoliko tjedana, gotovo se sve izreklo o ovom pitanju. Možda se čak i previše govorilo, što mislite? Pa, u svakom slučaju, dolazi nam ovdje osjećaj da je stvarno vrijeme da se ovo dogodi. 2011. u svibnju, kada je stranka SNP dobila većinu u Edinburgu, postavila se osnova za ovaj referendum, zatim u 10. mjesecu 2012. se uspostavila zakonska osnova za referendum i sada tek 2014. dolazimo do referenduma, dakle doista se sve reklo i ovo je bila jedna iznimna kampanja. Kampanja koja je na neki način transformirala Škotsku, ali doista je vrijeme da o tome glasamo. Ipak moram upozoriti da ovo neće razriješiti mnoge probleme. Kako god rezultat ispao, ostaće još mnoga neotvorena odnosno neodgovorena pitanja o kojima će se morati razgovarati. Točno, naravno, ne samo u Ujedinjenoj Kraljevini, nego u Europskoj uniji. Međutim, dozvolite da vas pitam još nešto. Postoji vrlo mala margina, odnosno vrlo mali broj ljudi koji će odlučiti o rezultatu referenduma. Je li to neobično? Da, u jednom smislu to možemo reći da je neobično, ali s druge strane ova politička unija traje više od 300 godina i izrazito je uspješna, kako god gledali na to. Postoji čak i ideja da u tome da čim razmišljamo o tome je li to održivo, da je to iznimno. Prije dosta vremena oni koji su htjeli glasati za su bili u velikom zaostatku, a sada su doslovno na oštrici noža. I što god se dogodi, bit će to iznimno postignuće za one koji žele vidjeti neovisnu Škotsku. Sada smo u istoj obitelji, mi i vi, ušli smo u Europsku uniju, prema tome za nas je najvažnije pitanje kako će to utjecati na Europsku uniju. Postoje i mnoga pitanja iz drugih država koje dolaze podržati Škote, recimo iz Baske ili Katalonije. Kako oni gledaju na ovaj referendum? Središnji dio kampanje iz jednog i iz drugog tabora je to da je najbolji dio, govore oni, da je politička kultura u Škotskoj različita od Engleske. Mnogo su ovdje više orijentirani na Europu. Svi žele ostati u Europi, jedino je pitanje kako. Ono što govore oni koji su zagovornici referenduma, odnosno odcjepljenja, govore o tome da postoji opasnost da Ujedinjena Kraljevina izađe iz Europske unije, prema tome i Škotska. Međutim, iz tabora koji je protiv odcjepljenja govori se da ako izađete iz Ujedinjene Kraljevine, možda će vas Španjolci blokirati da ne biste opet ušli u nju. Znači, to je jedna prijeporna stvar. Mislite li da je to doista toliko opasno da postoji ta mogućnost? Ovako, Europska unija nikada nije imala proces unutarnje secesije, odnosno odcepljenja. Prema tome, Škotska je trenutno dio Europske unije, Škoti su građani Europe. Hoće li ih Europska unija izbaciti odnosno ako vlada Škotske ne prihvati recimo sve dijelove acquis communautaire, žele li oni izbaciti Škotsku? Mislim da naravno postoji način da se to ne učini, da Škotska ostane dio EU, ali to je jedan od vrlo aktivnih pitanja ove kampanje. Za mene osobno to fascinantno. Mi
Mi smo 1990. glasali za neovisnost i na neki način su nas odmah nakon toga bombardirali. S druge strane, ovdje imamo vrlo mirnu kampanju gdje s jedne s druge strane ljudi pokušavaju nagovoriti glasače, ali i ljudi iz Londona isto tako govore, ako želite otići, otiđite ako smo mi za to da ostanete. Znači, impresivno. Da, apsolutno, složio bi se, u Edinburgu i u drugim gradovima Škotske atmosfera je naelektrizirana. Imate osjećaj kolektivne moći. Ljudi misle da je velika odluka pred njima i ljudi uzimaju tu odgovornost vrlo ozbiljno je shvaćaju. Znači, ovo je stanovništvo koje je vrlo angažirano i mislim da će biti iznimno visok broj birača na izborima. I to će sigurno utjecati na referendum. Mnogo će ljudi glasati sada na ovom referendumu koji nikad ili su vrlo rijetko glasali i oni će vrlo vjerojatno odlučiti rezultat. Hvala vam. Čestitam vam. Za sada rezultate ćemo znati ujutro, vraćamo se tvojoj raspravi u studiju. Samo još jedno pitanje za kraj. Ako se čujemo, Branimire, kako to da nema niti izlaznih anketa, niti procjena, potpuna je tišina, nitko ne pokušava čak ni ukrasti komadić medijskog kolača pokušavajući se kladiti na to što će biti ujutro? Tako je, istina. Ja bih rekao da je to isto dio ovoga demokratskog progresa u ovoj cijeloj priči. Neobično je to što se ovdje smije voditi kampanja praktički do zadnje minute do kad su birališta otvorena, ali ne smiju se prikazivati nikakve izlazne ankete, nikakve sondaže javnosti. To je zato što je ulog prevelik. Radi se dakle o neovisnosti ili ne, što je razlika toliko tjesna i na neki način se želi spriječiti bilo kakva greška, bilo kakva manipulacija, bilo kakva medijska blamaža kakve su neke televizijske kuće u Engleskoj imale posljednjih godina i odlučilo se da se zapravo sve ozbiljne kuće su se dogovorile i odlučile da neće biti nikakvih sondaža prije jutarnje objave. Po noći će dolaziti pojedinačni rezultati iz određenih lokalnih zajednica, ali oni naravno neće moći tvoriti opću sliku koja će biti poznata tek sutra ujutro. Branimire, hvala tebi, hvala tvome gostu. Mi se vraćamo raspravi